I na Dinari je, povodom Dana državnosti, odana počast poginulim braniteljima. Položeni su vijenci u čast 31. pripadnika 7. gardijske brigade Puma. Povodom Dana državnosti, na Velikoj Duvjakoši, jednom od vrhova Dinare, obilježena je godišnjica podizanja spomenika 31. poginulom pripadniku 7. gardijske brigade Puma. Odavanje počasti poginulim Pumama, kao i svim braniteljima poginulim u Domovinskom ratu, započelo je misnim slavljem u Župnoj crkvi u Vrlici. Pripadnici udruge veterana 7. gardijske brigade, zajedno sa članovima obitelji poginulih branitelja te mnogobrojnim gostima, prevezeni su vojnim helikopterima Hrvatskog rata zrakoplovstva na Veliku Duvjakušu gdje su odali počast. Pripadnik 7. gardijske brigade Puma, Dražimir Jukić, javno se zahvalio svima koji su sudjelovali u podizanju spomenika, ali i svima koji su došli da odaju počast i obilježe godišnjicu. Na današnji dan, prije godinu dana, smo otkrili spomenik poginulim pripadnicima 7. gardijske brigade, 31. poginulom, i danas smo se okupili da obilježimo godišnjicu otkrivanja spomenika. Zahvalio bih se svim obiteljima poginulih koji su došli na današnji dan da obiđu spomenik svojim najbližima i svim koji su nam pomogli, gradonačelniku grada Vrlike, svim udrugama iz Domovinskog rata sa ovog područja, GSS-u, udrugi Dinaridi i tako dalje, da ne nabrajam, da ne bih koga zaboravio. U ime grada Zadra godišnjicu su obilježili i pjesnici, te se zahvalili svim braniteljima koji su se borili, ali mnogi izgubili život za slobodu. Ovdje sam s kolegom Antom Nadomirom Tadićem Šutrom kao pjesnik. Jednostavno smo došli ovog dana kao predstavnici našega grada. Gradonačelnica nije mogla, pa je ovlastila službeno pjesnika Šutru da dođe, a evo ja kao njegov kolega došao sam ovdje s njim, naravno odati počast svim onim žrtvama Domovinskog rata i imati ovu slobodu koju danas imamo sa srećom. Tajnik udruge Bojna Frankopan, Grozdan Šerkinić, ukratko se prisjetio Dinare i teške borbe za opstanak. Pa lijepo je bilo to što se onda osjećalo veliko zajedništvo, ružno je bilo to što je bila stvarno Dinara negostoljubiva, nepristupačna, teška, ali svejedno smo mi to sve savladali i izborili se naravno za sebe i za bolje sutra. Nadamo se da će to bolje sutra jednog dana doći. Pripadnik 7. gardijske brigade Puma, Ivica Kokić, detaljnije je opisao akcije kojima su obranili hrvatski teritorij. Mi smo došli na Dinaru 6. prosinca 1994. kad smo zauzimali Dinaru, Livansko polje, kroz akcija Zima 94. poslije akcije Skok 1. kasnije Skok 2, znači sve te akcije, naša bitnica 122 haubice D30 je uvijek bila aktivna, bili smo uspješni, pogodili smo mnogo topničkih ciljeva, znamo, naši izviđači su nam rekli da smo tu u uništima sa Velike Poljanica pogodili četnički kamion sa 12,5 km, udaljen se sa drugom granatom. General bojnik u mirovini Ljubo Česić-Rojs prisjetio se akcija hrvatskih snaga od 1994. godine, a rezultirale se oslobođenjem okupiranog hrvatskog teritorija. Uspomena od 30.11.1994. godine, kad je krenula prva naša akcija po Dinari, to je bila Zima 94. Poslije potpisa vojnog sporazuma koji je u Washingtonu potpisao ratni ministar obrane Gojko Šuša, kojem potpisao 29.11. vojni sporazum o suradnji sa američkom vojskom. I tada su, znači, hrvatske snage krenule Zima 94, Mali veliki Sokolac, i onda te operacije, kodna imena kako su bila, znači Zima 94, Ljeto 95 i Kozjak 95, jer pod imenom Kozjak mi smo ušli u Knin. 7. gardijska brigada, desni bok prema Kninskoj Plješivici, bila je 4. gardijska brigada. Pripadnici 7. gardijske brigade dali su veliki obol i velike žrtve, znači imali su na masivu Dinare, cijelom Dinarom. Rahim Ademi, umirovljeni general bojnik, zahvalio je svim braniteljima i odao počast poginulim braniteljima, te se osvrnuo na akcije 7. gardijske brigade Puma, koji su bili od izrazite važnosti za oslobođenje Hrvatske. Evo, danas za Dan državnosti posebna mi je čast
da svi skupo dajmo jedno poštovanje svim pripadnicima 7. gardijske brigade koji su dali svoj život za samostalnost Republike Hrvatske. I naša 7. gardijska brigada dala jedan veliki doprinos za oslobođenje svih krajeva naše zemlje, a posebno sve operacije koje su se vodili u ovom dijelu ratište, počeo od zimu 1994. pa onda skok 1, skok 2 operacije, a posebno velika operacija ovaj ljeto 1995. Onda oslobođenje Knina, naša operacija koja se zvala Kozijak 1995. A Kozijak je jedna planina ovde iznad Velike, tako smo dali ime Kozijak da neprijatelj misli da ćemo ići iz pravca Velike prema Kninu, a mi smo išli sa pravca Dinara prema Crvenim zemljima, da oni nisu očekivali. Predsjednik udruge veterana 7. gardijske brigade Puma, Robert Puja, objasnio je kako je nastao projekat i planove za iduću godinu izgradnju spomen kuće. Evo, ovaj projekat cijeli je počeo, naravno, zahvaljujući Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja i na tome smo im stvarno izrazito zahvalni. Naravno, tu je i udruga Dinaridi s kojom surađujemo, evo sad već ovo ide polako već i u treću godinu. I mislim da ovo je velika stvar i da ju treba popratiti i dalje. Mi ćemo se naravno i potruditi da je do godine dođemo u ovom broju, ako ne i većem broju. I naravno da pomognemo njima da se ova naša spomen kuća Puma, da se dovrši i izgradi do kraja, koja će ujedno, koliko imam informacije, biti i jedna od i najvećih, a i na najvećoj visinskoj koti na 1600 i evo, nešto metara. Tada ćemo druge godine prionuti definitivno na taj projekat da se to i završi, naravno u suradnji sa udrugom Dinaride i Hrvatskom gorskom službom spašavanja. Hrabra majka poginulog branitelja Perice Lovrenčića podsjetila nas je kako boli sjećanje na poginule branitelje koji su ostavili svoje obitelji i spremno dali svoj život za slobodu Hrvatske, te isto tako slobodu svojih obitelji. Život i sloboda su nešto najvrijednije za čovjeka i jedno bez drugog ne mogu. Zaboravit nikad srce ne more i pati od kad sam njega sahranila. Ja sam imala dvoje djece, ja sam nje odhranila bez muža. Sina i kćer, on je otišao, ostala mi je još kćer, ona djece nema, teško je to. Udana je, lijepo žive zajedno, ima muža stvarno fantastičnog, on je bio s mojim sinom u ratu isto, ali negdje u Dubrovniku su se oni razišli. Tako da je ovaj pogino, a ovaj ostao živ. Velečasni Ivica Horvat posvetio je spomenik i zahvalio se molitvom za sve žrtve i branitelje poginule u Domovinskom ratu. I ove godine smo pridružili se kao pripadnici Hrvatske vojske i policije na 55. međunarodno vojno hodočašće u Lourdes. Tamo smo se prisjetili svih poginulih u svim ratovima, osobito evo u našem Domovinskom ratu. Ponio sam bočicu lurdske vode s namjerom da evo ovdje prospem. Neka im ova voda svima bude spomen evo i na krštenje, ali i na vječnost koja im je pripravljena. Pa zato puni pouzdanja da gospodin uzima žrtvu njihova života i njihova predanja. Neka primi i našu molitvu zahvale za njihovu žrtvu. Ponosno je obilježen Dan državnosti i odana počast svim braniteljima koji su se izborili za slobodu Hrvatske. Zahvaljujući svim braniteljima i u mislima na sve žrtve i njihove obitelji, Hrvatska ponosno 1. srpnja postaje punopravnom članicom Europske unije.